Najbolji obiteljski psi posjeduju idealne karakteristike za obitelji s i bez djece, te uživaju u svakoj sekundi provedenoj s ljudima. Koji su to psi? Prije nego krenemo s uvisnom, pozivam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja, te da pozoriš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. A sada, top 10 najboljih obiteljskih pasmina pasa na svijetu. Spremni? Na 10. mjestu nalazi se Border Collie. Border Collie je izuzetno veseli, energični i prije svega pametni pas. Oni su izuzetno popularni izbor za prijateljske kućne ljubimce, pseće sportove i terapijske pse. Na 10. mjestu nalaze se jer su jednostavno preenergični i manje aktivne obitelji imat će problema s destruktivnim ponašanjem. Dakle, Border Collie su odlični izbor za aktivne obitelji. Na 9. mjestu nalazi se Mađarska Vižua. Mađarska Vižua je također prijateljski, energični i izuzetno osjećajni pas koji uvijek želi biti voljeni član obitelji. Oni zahtijevaju, ali i pružaju neograničenu količinu pažnje, ljubavi, aktivnosti i naravno zabave. Ipak, ako ste aktivna obitelj s djecom, nabavite ove pse kada dijete ima iznad 6 godina, jer ova količina pažnje je ponekad previše za malu djecu. Slažite li se? Na 8. mjestu nalazi se Cavalier King Charles Spaniel. Cavalier King Charles Spaniel je poznati kao mali i uvijek zaigrani pas. Izuzetno su prijateljski prema svima i obitelji diljem svijeta ih obožavaju. Oni će jednostavno vaše obiteljske živote učiniti zanimljivijima i zabavnijima. Na 7. mjestu nalazi se Irski Setter. Irski Setteri su se u prošlosti prvenstveno koristili za lov, ali kasnije su ljudi shvatili kako njihov predivan izgled, prijateljske karakteristike, visoka energičnost i zaigranost čine ih odličnim kućnim ljubimcima za aktivne obitelji s i bez djece. Oni se koriste kao terapijski psi u školama, domovima za starije i bolnicama. Dakle, odlični su psi, ali pripazite kod šetnja i igre jer im lovački nagon ponekad kaže da potrče za manjim životinjama. Na 6. mjestu nalazi se Mops. U prijašnjim videima puno sam pričao o raznim karakteristikama mops pasa koji ih čine odličnim kućnim ljubimcima. Zašto odličnima? Naime, s njima ne možete pogriješiti jer se radi o nezahtjevnim i maznim psima. Ipak nisu uvijek zainteresirani za pseće igre i upravo zato nisu najbolji izbor za aktivne obitelji. Na 5. mjestu nalazi se američki cocker spaniel. Veseli mali psići koji obožavaju kada mogu raspoložiti sve članove obitelji su definitivno američki cocker spanieli. Ovi psi naprosto žele ugoditi svima, društveni su i pametni. Također aktivniji su psi, ipak im je potrebno malo više fizičke aktivnosti kako bi ostali zdravi. Na 4. mjestu liste najboljih pasmina pasa za obitelji nalazi se Beagle. Beagle je pas prema kojima vlasnici izražavaju naklonost jer su prijateljski zaigrani i posebno slatki mali psi. Oni uvijek nešto njuškaju, hodaju uokolo i zabavljaju sve članove obitelji. I jako se vežu za obitelji i s njima život nikada nije dosadan. A sada slijede top 3 najbolje pasmine pasa za obitelji na svijetu. Spremni? Na 3. mjestu najboljih obiteljskih pasmina pasa na svijetu nalazi se Labrador Retriever. Labrador Retriever je malo veća pasmina koja se uvijek pojavljuje visoko na ljestvicama kada su u pitanju obitelji, djeca i stariji. Zašto? Naime, radi se o prijateljski nastrojenim, zaigranim, druželjubivim i razumnim psima koji vole pomagati ljudima i uživaju u svakom trenutku provedenom s obitelji. Na 2. mjestu najboljih obiteljskih pasmina pasa na svijetu nalazi se Poodle pas. Poodle je manji pas koji je zadovoljan s više ili manje aktivnosti, nije zahtjevni, a opet je tolerantni i prijateljski psić. Kao bonus, oni spadaju u pasmine pasa koje se ne linjaju i kao takvi odlični su za obitelji koji imaju članove alergične na pseću dlaku. Dakle, ako želite odličnog obiteljskog kućnog ljubimca, odaberite Poodle psa. I najbolji obiteljski psi su zlatni retriveri. Naime, psi koji ljudi diljem svijeta posjeduju i obožavaju su zlatni retriveri. Radi se o velikim, predivnim, zaigranim i prijateljskim psima koji obožavaju ljude i pomagati ljudima. Oni žele konstantno biti s obitelji i vole kada je netko s njima. Također nikada neće odbiti igru i maženje, idealni obiteljski psi, zar ne? Ako znaš za još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više.
Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!